Lijep pozdrav svima. Ako vas neko upita koje je godišnje doba suprotno ljetu, vrlo vjerojatno ćete odgovoriti zima. Također, ako vas upitaju za proljeće, vrlo vjerojatno ćete reći jesen. Danas ćemo se u sklopu ovog videa pozabaviti tim pitanjem, a nadam se da ćemo i pritom ponešto naučiti u Excelu. Da bi došli do odgovora na to pitanje, poslužit ćemo se tablicom izlazaka i zalazaka sunca u Zagrebu za tekuću godinu. U toj tablici za svaki dan u godini imamo točno vrijeme izlaska i točno vrijeme zalaska sunca. Kopirat ćemo link te stranice i otićemo zatim u Excel. U Excel ću odabrati datu i zatim from web. Otvorit će se prozor gdje ću unijeti link stranice i kliknuti OK. Sada čekam da Excel ode po stranicu. I ponudit će mi sadržaj te stranice koju je prepoznao, među njima i izlaske i zalaske sunca u Zagrebu. Kliknut ću na to i vidjeti da je to ona tablica koju smo malo prije vidjeli, uzet ću load. Sada će mi tu tablicu učitati u Excel, ovo mogu zatvoriti, ova tri retka su mi višak, pa ću ih izbrisati. I sad što ću napraviti je izračunati koliko dan unutar, to jest sunčani dio dana koliko traje. Znači od vremena zalaska oduzet ću vrijeme izlaska. Tako ću ovdje staviti jednako. Vrijeme zalaska minus vrijeme izlaska. Stisnut ću OK. I onda će on meni izračunati koliki dio dana je sunčani dio dana. Primjerice za 1. siječanj to je 36,53%. Što ću sad napraviti? Uzet ću za svako godišnje doba podatke. Krenut ćemo od proljeća, to je 21. ožujak. I idemo do 21. lipnja. To je do 20. To ću kopirati. Novi sheet. Stavit ćemo tu. Vidite, kopirat ću kao podatkovne vrijednosti. Ćemo paste i paste values. Vraćamo se ovdje, uzimamo sada ljeto. Idemo opet recimo do 20. rujna. Kopiramo, uzimamo paste, paste values, samo values. Na ovaj način kopiramo samo vrijednosti, ne kopiramo format i sve ostalo iz ove tablice. Idemo zatim jesen. Kopiram, vratim se ovdje, stavim u treći stupac, paste values. I vratimo se ovdje i uzmemo zimu, prvih par dana. I vratimo se na početak. I kopiramo ovaj dio. Sada u svakom stupcu, znači ovdje imamo proljeće, ovdje imamo ljeto, jesen i zima. Ovdje siguran idem, pardon, provjeriti, ok. Tu neka godišnja doba imaju više dana, pa ću izbrisati da bude sve ravnomjerno i označit ću te podatke. I sada idem na insert i uzet ću Recommended Charts, znači grafikom koji mi on preporučuje. Kliknem tu. Mislim da je ovaj dobar. Uzet ću OK, stavit ću tu. Sad da bi to malo bolje vidjeli, uklonit ću ovaj dio od 0 do 0,3. Znači kad kliknem tu, umjesto da minimalna vrijednost bude 0, ja ću staviti da bude 0,3. I malo ćemo povećati da to malo bolje vidimo. A ne treba. Sada ako pogledamo, znači tu imamo 4 godišnja doba. Jedno, drugo,
treće i četvrta. I sada pogledamo tu sliku, nekako nam se ovogodišnja doba i ovogodišnja doba čine suprotnima, a ovogodišnja doba i ovogodišnja doba čine suprotnima. I ako pogledamo, znači narančastogodišnja doba je ljeto, a plavogodišnja doba je proljeće. Što bi značilo da su proljeće i ljeto suprotna godišnja doba. Znači, s početkom proljeća dan se produljuje, sunčani dio dana se produljuje, dolazi do vrhunca, tada počinje ljeto i dan se polako počinje spuštati. Isto tako, ako pogledamo jesen i zimu, čine se da su oni suprotni. Sa jeseni dan počinje opadati i bude najveći, i onda dođe zima i dan se polako produljuje. Po ovome ispada, ako ćemo na ovaj način gledati, znači da su proljeće i ljeto suprotni, a jesen i zima suprotni. Sad tu još možemo postaviti jedno pitanje. Znači, ako dan se produljuje i s krajem proljeća bude najdulji, s početkom ljeta, zašto onda proljeće i ljeto nisu jednako topli? Zašto nisu jednaki? Znači, u početku proljeća da bude određene topline i onda raste, i onda ljeto preuzme tu toplinu i polako se spušta. U stvarnosti, ako pogledamo, ljeto je toplo, proljeće je toplo, ali nije kao ljeto. To je zato što, kao i recimo kad grijemo naš stan, mi kad upalimo grijanje, treba neko vrijeme da se stan ugrije, znači ne bude odmah toplo. I isto tako kad ugasimo, treba neko vrijeme da se stan ohladi. Tako i sa zemljom. Znači, kad počne proljeće i počne grijati, treba neko vrijeme da se zemlja ugrije. Kopno, ocean i sve ostalo. I isto tako, kad se počne hladiti, znači treba neko vrijeme da se toplina otpusti. Tako znači, ako gledamo dane i temperaturu, oni, te dvije vrijednosti su pomaknute. Znači, temperatura ne prati dane, nego je pomaknuta na desnu stranu.